Znam Filipa Bredarića. Filipe, sutra utakmica sa ekipom AZ Alkmaara. Znamo kako je završila prva utakmica. Nevjerojatna pobjeda od 4:3. Kakva su očekivanja od utakmice u Nizozemskoj i kakvu utakmicu očekuješ? Da, prije svega lipo se prisjeti te utakmice kad smo napravili jedan veliki rezultat, jedan veliki preokret. Međutim, sutra je nova utakmica, novih 90 minuta. Evo, u odnosu na prošlu povodovaju se neke promjene. Bilo je malo i turbulencija, međutim mislim da je ekipa u zadnjih dvije utakmice baš pokazala da je krenilo opet ponovo jedan bolji period za nas. Nadamo se, atmosfera je dosta pozitivna i mi sutra normalno želimo tu odigrati najbolje moguće. Želimo se predstaviti kao i do sada u Europi u jednom dobrom svjetlu i nadam se da će to tako i biti. Kako je tvoje inače fizičko stanje? Znamo da si bio dugo vremena van terena, stigao si dosta kasno, priključio se ekipi. Kako je danas stanje? Jesi li maksimalno pripremljen? Pa jesam, dosta vremena je prošlo otkako sam tu. Dugo radim, treniram svaki dan, neke dane i po dva treninga, tako da nadam se da će samo zdravlje poslužiti. Ja vjerujem u sebe, vjerujem u ovu ekipu i normalno uvijek ću davati sve od sebe koliko mogu na terenu i ako zaigram, kad zaigram, nadam se da mogu pružiti sve prave partije. Luka Marin, Zrinski nastavlja svoju evropsku priču, ponovno duel sa ekipom AZ Alkmaara. Prva utakmica, neslavna pobjeda od 4:3. Lijepo se prisjetiti tih trenutaka, no sigurno danas sutra u Nizozemskoj očekuje puno drugačije utakmice nego sada. Pa je, da, ona prva utakmica sa Alkmaarom je stvarno nevjerojatna. Nevjerojatna večer bila gdje smo napravili sjajan preokret. Mislim da smo pokazali stvarno da smo zaslužili biti u ovoj konferencijskoj ligi i jedan težak rezultat smo preokrenuli. A sutra nas čeka, ajmo reći, bitno drugačija utakmica. Gosti smo, oni su tu na domaćem terenu, naravno da su oni favoriti, ali mi kao i do sad želimo pružiti dobru partiju i odigrati dobre utakmice kao što smo i do sad sve dobro odigrali. Dvije posljednje utakmice, dobre utakmice Zrinskog, visoke pobjede protiv Širokog Brijega i Goška, gol razlika ukupno 8-2. Koliko su one važne za samopouzdanje ekipe? Pa mislim da su važne, uvijek su pobjede najvažnija stvar što se tiče atmosfere u ekipi i klubu. Nakon reprezentativne stanke smo skupili te dvije pobjede, kao što ste rekli, i mislim da nas je to dodatno diglo i da u pozitivnom ozračju očekujemo sutrašnji meč.